Bočna torta sa pomorančom i mena s čokoladom sastojci potrebno je 500 g šlak krem beli 500 ml slatke pavlake 500 g margarina 200 g prah šećera 2 kesice vanilin šećera 400 ml mleka 1,4 ke kisele pavlake 84 komada keksa petit ber 77 komada piškota 500 ml soka od naranče 1. 2 tegle čema, od kajsije, je 3 komada pomoranče 1 bočica ekstrakta od naranče 100 plus 30 gemena čokolade priprema u odgovarajućoj posudi umutiti 250 g margarina sa šećerom u prahu i vanilin šećerom. U drugoj posudi umutiti slatku pavlaku i odvojiti deo za premazivanje torte s polja. Šlag kremu umutiti sa mlekom i sjediniti sa ostatkom umućene slatke pavlake, umučenim margarinom i kiselom pavlakom. Ovu kremu podeliti na tri dela i u jedan deo dodati ekstrakt od naranđe, a u druge dva dela otopljene i prohalđene stogemenaš čokolade. Posebno u šerpici na tihoj vatri ili pari otopiti 300 g menaš čokolade sa margarinom da se dobije smesa kao za glazuru i držati je na toplom da se ne bi stegla. Slaganje Na tacnu stavite 24 komada keksa Petitber pokvašen sokom od naranče. Keks premazati otopljenom menaš čokoladom i složiti red od 32 komada piškote umočene u sok od naranče. Piškote premazati otopljenom mena s čokoladom. Sada naneti polovinu fila sa mena s čokoladom. Ponovo staviti red od 24 keksa petitber pokvašen sokom od naranđe i premazan razređenim džemom od kajsije. Naneti fil sa ukusom naranđe i poređati na kockice isetskanu naranču opet posuti razređen džem od kajsije pa poređati 24 komada keksa Petitber nakvašen sokom od naranđe i preliveno otopljenom menaš čokoladom. Ponovo staviti red od 32 komada piškote pokvašene sokom od naranđe i prelivene otopljenom menaš čokoladom. Sada naneti drugi dio fila od menaš čokolade. Preko poređati po ivici 12 komada keksa Petitber a u sredini 13 komada piškota, naravno pokvašene sokom od naranđe. Preko celu tortu namazati umučenom slatkom pavlakom i ukrasiti čokoladnim suvim grožđem i korom od naranđe ili po vašoj želji. Staviti u frižajder da se ohladi do sutra dan. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.